Moje prve riječi 28.6. su bile, to ću završiti za sada, pred Europskim vijećem, dopuštam mogućnost da smo pogriješili, dopuštam mogućnost da smo, mada nismo u tom trenutku jer ovo dokazuje da nismo, spremni smo na konzultacije i na razgovore, ali na prijetnje i brisanje poda ne. Vi meni ne dozvoljavate da ja završim svoju misao. Hvala lijepa. Neću sjesti. Postajete sluga Vlade i premijera. Da li ste u interesu boljeg života i bolje budućnosti hrvatskog Vukovara spremni na odustajanje od postavljanja tih ploča, dvojezičnih ploča u gradu Vukovaru? Mi smo provodili zakon i kada govorimo o ugledu Hrvatske, o hrvatskoj vjerodostojnosti, onda slike iz Vukovara obzvanjaju širom Europe i vidio ih je svatko. I govore o Hrvatskoj, i govore o ponašanju u Hrvatskoj, i o vladavini prava, i o raspoloženju jednog dijela ljudi, govore o svemu. To prelazi naše granice. Vi ste, nažalost, premijer u odlasku, ne zbog Vukovara, vi ste premijer u odlasku zbog toga što ste uspjeli politički zaratiti i sa Njemačkom, i sa Europskom unijom, i sa temeljnim načelima demokracije. Spremni ste zbog udbaša, zaštite udbaša i vlastitu zemlju izvrgnut sankcijama i osramotiti u Europskoj uniji